Riznica Božjih obećanja, 16. kolovoza. Otkrij i priznaj grijeh. Tekst. Ko krije prijestupe svoje, neće biti sretan, a tko priznaje i ostavlja, dobit će milost. Izreke 28, redak 13. Komentar. Ovdje vidimo put milosti za krivog i pokajanog grešnika. On mora prekinuti sa navikom prikrivanja grijeha. To se pokušava lažima kojima se negira grijeh, licemjerjem kojim se on prikriva, hvalisanjem kojim se on opravdava, ili glasnim objavljivanjem kojim pokušava da se iskupi. Ono što grešnik treba da učini je da ga prizna i ostavi. Ovo dvoje moraju ići zajedno. Priznanje mora biti iskreno i upućeno samom Jehovi. Ono u sebi mora da sadrži spoznaju grijeha, osjećaj njegovog zla, kao i gnušanje od grijeha. Ne smijemo prebacivati krivicu na druge, niti kriviti okolnosti, niti se pozivati na našu prirodnu slabost. Moramo se očistiti od njega i priznati krivicu optužnice. Ne možemo biti milosti dok se to ne uradi. Nadalje, moramo napustiti taj grijeh. S obzirom da imamo osjećaj krivice, mi moramo prestati da imamo sadašnju i buduću namjeru da se u njemu zadržimo. Mi se ne možemo zadržati u pobuni, a istovremeno živjeti sa njegovim kraljevskim veličanstvom. Navika grijeha se mora okončati istovremeno na svim mjestima, sa ljudima, potragama i knjigama koje nas mogu odvesti u stranu da zalutamo. Ne zbog ispovjedanja ili zbog obnovljenja, već zajedno sa njima mi nalazimo oproštenje vjerom u Isusovoj krvi.